Dobar dan, dragi i Dobrodošli u otvoreni studio Mreži TV. Naš današnji sugovornik je možda jedan je od najpoznatijih splitskih fotografa, gospodin Boris Kragić. Gospodin Kragić, dobro dan. Dobar dan i Mi se nalazimo u kojem ovom prostoru? To je prostor koji je nekad bio konoba, gdje su bili bačve, vino, sve, a danas se tu dizajniraju etikete fotografije se rade za vino tako da je spoj vina ostao i dalje to je moj studio gdje ja radim fotografije obrađujem sortiram i Živim. Prije pet godina mislim ste proslavili, to ste obilježili, u stvari proslavili 50 godina rada. Znači sad bi 55? Sad je 55. To računam od početka kad su prve slike pale, kad sam krenio na tečaj u fotoklub, onaj časni fotoklub gdje sam imao najbolje mentore i onda sam išao u soju, bio sam stipendista Svobodne Dalmacije u grafičkoj školi na odjelu reprofotografije, onda je to bila cinkografija, to je bila kemija sama, <laughs> dušične kiseline, klišeje i to. Kasnije je to razvoj išao. Imao sam sreću da mi je ovdje susjed sa, sa zapada bio kipar Ivan Mirković i dok su svi igrali kadica na balun, ja bi stana ponisto i gledao kako on radi kipove crta. Onda bi on mene zvao unutra, da bi mi papir i učio ja me crtati. To su moji prvi susreti sa umjetnosti. A sa ove istočne strane, ovdje dole malo niže u ulicu, stanovao je Veljko Vidović, sin Emanuela Vidovića. A kako sam ja uvičirio Emanuela Vidovića, dok je bio u Marmontovoj ulici, u onoj galeriji, uvijek je dolazio kod onoga za okvire, gledao sam ga kao Boga, do... bio sam puno mali, ali sam znao tko je on. Kasnije je Veljko, pristupio e, meni i još nekoj djeci, jer vas interesira fotografije, je, onda nam je vodio, nas je kući e, e, pokazivao nam fotografije. I ja sada, recimo, kad gledam one stare brojeve Jadranske straže gdje on to radio, vidim te slike koje je on e, unio u mene. On je dosta toga snimao za pokojnog oca i ona, ona sfumata, to je sve po nalogu tate. Tako da je on napravio jedan opus fotografija fenomenalan. Bila je jedna izložba u muzeju grada prije godinu dvije. Gdje sam ja imao, ja sam imao tu gore, iz Varoša, od Veljka Vidovića. I to mi je puno drago. Veljko Vidović je puno otjecao na mene, na taj stil fotografije umjetničko, jer to još kada je osnovna škola bila, shvatio šta je fotografija, da nije fotografija, slika i za legitimaciju kako smo stavljali stali bi na rivu i se slike, ne. On je imao te fotografije fantastične. Na neki način, vaša lepeza onoga što se događa s Dalmacijom može se kroz vaš rad. Prva fotografija je bila Hajduka, a evo danas radite turističke fotografije. Prva fotografija objavljena, nije da, bila prva fotografija. Meni je pokojni otac kad je radio u Africi, u u Asabu donio e, fotoaparat Kodak Retina 3C, ne znam gdje je svršio negdje. I ja tu sam počeo još osmi razred barata, međutim ja smatram da je moj početak pravi fotografije i sam prave stvari e, početak u fotoklubu sa Vučemilovićom, Garbinom, Eterovićom i svim velikanima. Je li ima prva objavljena u slobodnoj fotografi Hajduka? Prva je objavljena mi je eh, 67. To, to je išli smo išli s Hajdukom, Ljubljanovi, Vuka, Zbejara i li se kako ste se osjećali kad ste vidjeli e, svoju ima, fotografiju ima tu u slobodnoj još, Dalmaciji? U slobodnoj Dalmaciji ja sam radio u grafičkom dijelu. A onda je došlo, išlo se u Ljubljanu, igrali su novinari protiv, ovi Spliski protiv Ljubljanskih. I sad je bio autobus pun tih starih igrača, igrači su veliki išli prije, a mi smo išli sa tim na posebnim autobusom gdje je s nama bio trener Nenković, bio je Beara, bio je Vukas, bili svi ti, Ivan Marović isto. I to je bio štos po putovanju. Ivan Umaroviću su ka i obično, dali su mu, prašak za otvaranje i zatvorili autobus i niste li, li stati. I to je bila za frankance. Kad smo došli u Ljubljanu, bilo je to sve veselo, cutra utakmica i iza jedne branke ste imao ja Ivulić, a drugi reporteri slobodno nema svoje reportere, neću ih sad spominjati, na drugu branku. I dosudi se, e, i u biti su bili isti, i dosudi se penal. E, za, za Olimpiju protiv Hajduka. I sad mi svi trčemo, jer smo svi čekali na Olimpiju da Hajduk da gol. Trčimo na drugu stranu da slikamo. Osim jedan i slobodne nije ti, ja šta ću ja trkat? dobro. Mi slikali penal, taj stavio sve, ali ovi... I došao ja u uspit i ja u Slobodnoj, utorak ujutro, Ivo Jurišić, urednik tadašnji Slobodne Čuveni, pita me Kragić imaš li ti slikan pernar ima a mi ga možeš sutra donijeti? to je bilo u ut... e, ponedjeljak je doni. ako mi mogu ja trž, po doma ovdje bio laboratorij iza ajde radi oma vadi sve kemikalije ja razvijem to i napravim donesem sutra sliku i u srijedu u srijedu je bila sportska strana izađe ta slika i škandal veliki E, pokojni Kabić, inače izvrsni fotograf koji je bio i ratni Tito fotograf, fenomenalan fotograf, kao šef fotoslušve je poludio, ali nisam ja kriv, meni je srce veliko. I on mene napadao, oni ti fotografi su trkali za mene da će me tući oko slobodne. A mi mi pa, što sam ja kriv? Gospodin Kragić, vi živite ovdje u Varoši, ovdje vam je u Varoši, na studio. Kako je bilo nekad, kako je danas, što je ostalo od Varoši? Ništa ništa nije ostalo, još ostalo nešto unutra ovdje šta ja počeo pokušavam sačuvati neke kuće dvije pogledajte kod sejća dvore koji su srušeni pogledajte sve okolo ja imam isto problema okolo hoćete zagradi, pravu mi dva kata konobe u Banovinu se potpisuju dozvole kako kome padne na pamet e, ministarstvo graditeljstva potpisuje sve to tako da može vam ne, nemojte se iznenaditi jednog dana ako netko na perisil napravi nešto Ministarstvo graditeljstva i ministarstvo kulture, ministarstvo kulture ima i jedan spis, 18 strana kojega ja imam, sve parcele koje se ne smiju graditi i pukim slučajem 99,9% parcela je izgrađeno. Kako se vi kao varošanino osjećate? E, teško na ovo sada, teško mi je doći, više ne zna nikoga, dođu vam začepivan ulaz, stave vam sve što preko puta... S, i, nije turizam kao turizam, ovo ovaj je prevelik turizam. Turizam mora biti smjerom. A ovdje su nabili da se taj turizam samo masovni. Ne može Split masovni turizam. To se mora spuštati. polako i svi ne žive od turizma. Pola ovoga je za bogaćenje. Nije za život. Kad vidim kako, koje investicije daju, koje novce plaća, evo meni tražu nekako. Hoću li prodaj, neću, ali isto, rečem cijenu basno slovo. I znate da se misle. Basno slovo. Imali ste 55 zajedničkih izložbi. Ne, e. 55 samostalnih izložbi. To je bilo onda. I... Sada je već došlo negdje 78. Recite mi, kako se osjećate kad vam se otvori izložba? Pa to je moje... To je moje dijete, to je moje iza mene stoji muka, mene, moje familije, svih. Niste izložbe napravljene u pet minuta, skupljene zbrda dola. neke su ciljano rađene po godinu dana, dvije, recimo za moja prva izložba zapisu u kamenu Hvara je rađena u suradnji sa arhitektom Svarčićem, tu smo radili, razmišljali kako opremiti hotel Slavi u Hvaru. I sada domaći, kad domaći, ja ću staviti panoramu Hvara, da i govori, ne može to. Govori, turista dođe u Hvar, stoji vani šeta, gleda ono isto, uđe u sobu, gleda istu sliku. Idemo dati nešto, ruralnu arhitekturu i to je bila 87. i onda ja dobijem, još nisam puno ni poznavač Ahvari, ako sam po majici sa Ahvara, dobijem informaciju da postoji fenomenalna lokacija Humac na hvaru. I ja u dogovoru sa hotelskim, sa ondašnjim direktorom vladom on da mi taksi, i vodimo ali problem je bio 40 stupnjeva, treba se još taksista nešto se penjati 5-6 km sa svim tim torbama i tako sam nekako to dogurao, zadnjih deset metara me taksista voze, nosio i došao to posnimio tu onda sam još polutao po otoku i napravili smo izložbu e, zapisu kamenu Hvara prvo to je bilo posle Gatina prva izložba prva izložba gdje se upotrebio kolor svi su fotografije radili crno bijelo. Sjećate se Gatinovi prekrasnih, oni glava Šibenski prekrasno trgira. Ja gledam jako, se vidi boja, jer hvarski kamen iznutra kao suze izbacuje žutu boju neku. I to je bi malo puno. Uspjelo sam sedme, je otvorio pokojni novina Frane Jurić. Tu izložio pet gore i napisao Veljko Barbieri, to mu je najbolji predgovor. I onda smo tu imali izložbu u Splitu ali smo prije toga opremili hotel koji me i moram napomenuti da je taj hotel, se, poslije se srušio, to sve išlo, ali te slike su nestale, prodavale su se, švecale su se okolo. Ali i gosti koji su vidjeli unutra su me tražili moju adresu i naručivali su kad bi došli. Jer ta arhitektura je nezamjenjiva koja bi ja nedirnuta je bila. Priča se. Piše se da u arhivu imate čak šest milijuna fotografija. Zbog čega ih čuvate? Pa moram digitalno, ja sve čuvam. E, sve osim slike, jer svaka slika je dokumenata jednog trenutka. Vi ste otkinuli sada jedan trenutak više ga nema. Išao je do, drugi. A kad snimate prirodu, ja snimam Dalmaciju, slika sam ovo, slika sam ono, tako da... Sve čuvam, pogotovo što sam radio turizam, prospekte, onda kad radim recimo avionske panorame, ja napravim pod 3-4.000 snimaka i za sat vremena, tome utrne mi ruka, visinju u avionu vani i mogu da se pofali da ima skoro 150 sati leta i da Dalmaciju znam bolje iz zraka nego sa zemlje. Što bi bilo Fantastic. najbolje s tim? Kako bi mogli sačuvati? Što bi bilo najbolje? Kako oploditi sve te vaše fotografije? Pa ne znam kako je. Da, da sam ja čovjek koji može oploditi, bio bi već boga čovjek. A Ali mislite da niste? Ja sam čovjek koji radim, niste nisam boga. ja baš tu. Ono što nešto je nešto na silu što sam naučio, ja nisam biz moje prve, prve poslove. Umislio da sam ja zaradio, platio sam skoro. Neću vam reći kome šta, bilo, bilo bi i njih sram ali tako se dogodilo. Nisam ja veliki biznismen, ali sam veliki, mogu reći, veliki primjetioc dalmatinskih motiva. I tu sam se učio na Garbinu, na Eteroviću, na ove, braću Brkan iz Zadra, na ove ekipu iz Slovene Dalmacije. Mislim, usput da napomenem da Slovene Dalmacije kontinuitetu ima najbolji tim fotografa. Čak u evropskom smislu. Pogledajte ko je sve prošao, izašao i, i ja sam s njima svima radio, sarađivao put ovo, i oni su mene savjetovali, učili, tako da nije to bez veze došlo. Ja nisam nikome se suprotstavio, ti ne znaš ništa dok kao danas što se suprostave. I recimo vidite ovde, evo tu sam neki dan dobio iz arhive portret, čuveni portret Kaštelančića, Ante, Kaštelančića, i kad sam ga vidio original fotografija ovaj s kosom sa brodom, i kad sam okrenio tu fotografiju, vidim pečat Ive Eterovića. Ivo Eterović je bio, bio vidite, one se fotografije tamo, on me snimao ovdje, on je dolazio kod mene, jer ja sam najbolje skenirao slajdove. Kad se radili monografije, onda bi Ivo došao kod mene, koji nije ni u Njemačku. Ja sam sjetio šta je pisac tijel reći, fotograf. I znao sam da tu boju. I danas mi Pervan govori da nisam trebao ići u fotografe, nego Skeneriste, skeneri ste, ali to je e, to. Kragić, je li vam život i rad bio bolji prije interneta? O to je manje više sve isto. Meni je Dalmacija sve prije inter... Mislio sam da će mi biti lakše kad dođe internet, digitala, ali nije imate više nosita, imate više tih tehnologija nosit. Ali ja sam to sve savladao jer ja sam prije drugih koji su išli na internet, na kompjutore, radio, imao sam skener. Je li onda bilo teže, je onda bilo lakše napraviti ili teže dobru fotografiju? Ovisi dobru fotografiju, ona nema veze s težinom, ona ima sa osjećanjem za rez, za kadar. Ja uvijek ovaj kažem, fotografija nija, nije ni aparat, kao što neki rade dobar aparat, je dobar fotograf. Nema veze to. Kako je, našem Garbinu danas taki aparat, daje našem Eterojiću taki aparat. Šta bi oni napravili? E, što čini dobrog fotografa? Fotografa dobro primijeti dobar kadar kadar, kadar, kadar. Isto kao finskog snimatelja, isto kao i režiser koji primijeti to. to. Kadar je glavni. E, vi ste imali, recimo, to je proteklo iz, iz u, umjetnosti, imali ste, recimo, Rembranta. U vrijeme Rembrandta je bilo još puno istih crtača puno ali nisu znali sliku postaviti u kvadratu. To je ono što je radio Michelangelo, što je radio Leonardo, što su svi radili. Proučavajući te umjetnike. Vi dolazite do kadra u fotografiji. Recimo, pojavom fotografije u Parizu se, se puno fotografa se uvatilo fotograf, puno umjetnika su uvatilo fotografije su mislili da neće morati crtati. Bila ideja, nećemo crtati. I oni su unili to umjetnost u fotografiju. Tako da je one fotografije iz Pariza koje su krenile u drugoj polovici 19. stoljeća, oni su vrhunski, kompozicijski. Vi imate, recimo ja svima kažem kako ću snimati, kako ću znati kada. Kad ti ovdje, kad ti ovdje zadovoljan si, kad ti zaigra u prsima. Nije sve Ja ocjenjujem fotografiju, meni stvori nervozu, loša fotografija loše komponirana. Imate američki, kako se ono ovaj, filo na umjetničkoj akademiji u New Yorku još 80. ima njegovu knjigu u biblioteci gdje profesor koji je radio eksperimente onda uzeo list papira i sa crnom kvadratom šetao je i, staj, i testirao kod uče. Taj test je pokazao da nije na svakome mjestu isto reakcija gledalca. Vi kad imate oni zato je Zlatni red. kad stojite u srvi vi ste najmjerniji. Ali kad stojite van kada izlazi, da ne nered pravi, čak, e, ne, čak u fotografiji ima ne. ulaz izlaz pogleda. To niko ne zna da postoji ulaz, izlaz pogleda, koji čini fotografiju, da, bi, da se kruži. šta je sa, koja poveznica vas i Guinec ove knjige rekorda? A moja po, poveznica je sad se malo maknit, to je e, dobio sam poziv kao fotograf koji je, koji je primijećen u hrvatskoj i napravljena ova velika knjiga neodoljiva hrvatska I, ali pored ove knjige napravljena je knjiga negdje metar i 30 za dva velika koja je napravila je gospođa sunčana, sunčana matić ona je vodila taj projekt zvala me ima tu dosta mojih slika ima još kolega iz splita pervana evo, evo, verzotija i tako dalje evo jedna moja slika masline imam ovdje jednu od slika i to je bio projekt koji se radio skoro godinu dana po cijeloj hrvatskoj Fotografi su lokalni bili, normalno Slavonije, Slavonski, Istru, Dalmaciju smo bili ja, Pervan što rekao i još su našli nekoliko vrhunskih. I to je bila promocija bilo je poseban štafela je bio za tu daj Prospekt, najveći prospekt hrvatski. Koga bi vi pohvalili od mlađe generacije, nama poznatih fotografa ili fotoreportera? Mlađe generacije ću ići po sebi, po mojim godinama, svi u slobodnoj. Slobodno je, slobodno je, jedno skupljalište vrhunskih fotografa. Međutim, meni, meni najviše odgovara, najviše mislim da zna, ali ne, da se drugi ne naljute, je Matko Biljak. Vrhunski fotograf je fantazija koji ima onu čuvenu fotografiju, on je rat posnimio. Imaju jednu čuvenu fotografiju kad se vojnik u uvuk, Vukovar snimlja, vojnik se vukao u vratima, a pas do njega stoji na drugu. On gleda na jednu stranu, pas na drugi. I ja ga molim, već ima deset godina da mi napravi tu fotografiju sa potpisom. Ja ne na arhivu fotografa. Ima li neki motiv ili neka osoba ili nešto što bi voljeli, niste još uspjeli dohvatiti u fotografiji? Pa osobe dohvaćan kako stignem, ali motivi su mi... Ma dalje nastaje to, sve sam načeo, nisam ništa dovršio, nisam ma, manje sam snimao, Sjeverni Jadran, Zadarsko područje sam manje snimao, jer mi se sve odnosilo čak i sa poslom, kako sam imao posla. Dobijem posao, dole u Dubrovniku snima, letim avionom iz Sinja, doli pometen, doli natrag, sve idemo i tako snima ne mogu na svako mjesto doći jedno je to je preskupo platite a niko ni ne, ne naručuje e, ostalo mi je, ostali su mi oni još otočići od, od zadar neki otočići zadarskog hipelaga dosta radim kornate kornati su mi fantastični i Šta bi još rekao ovdje? Zagoru. Nisam puno snimao, malo sam je zapustio spog veća ljubavi za otocima, ali sam sad zadnje vrijeme počeo Zagor snimao i otkrivam bisere. To je fantazija. U biti, Dalmacija je jedan najbolji dio kugle zemačke. Oće, li moći skoro neku novu izložbu vašu vidjeti? Pa ja bi se, ja sad spremam jednu izložbu, ali ne znam kako će financije, moram to reći, izaći. Zove iz ovoga snimljenoga materijala United Color of Dalmacija moram razgovarati s Benotonom, on će mi dozvoliti. Možda budu i sponzori. To je najvažnije. Imao sam sada izložbu, zadnju sam imao u Komiži, arhipelag otoka Visa, gdje se oni nisu udostojili niti pogledao sada rade arhipelag, niti nazvat hoćemo li. Ponudio sam bio za godišnjicu Visa, odbili su glatko da im skupo troškovi prevoza mene, ništa, izložba gotova, tako da neki ne gledaju jer su fotografija u Dalmaciji obiteljski postali, ajmo reći obiteljski pod navodnike, ja imam ovoga, ja imam onoga, možete zamisliti kad napravu prospekt Arhipelag otoka Visa nema palagruže i sveca. Dva otoka, glavna nema, znači da se fušerski radi. Svi misle da su pametni zato što dobiju moć i novac. Međutim, treba proći, treba znati grafičku struku, treba dizajnira se u, u snimanju, ne dizajnira se u studiju. Evo vidite, tu moje, moja je, kornarska jedra. Ja... Ne znam šta će se dalje dogoditi, ali puno njih ide na tehniku, na aparaturu. Aparatura uopće nije bitna. Opet ću ponoveno da je Garbinu bila jedan digitalac. On je za nje, kad nije mogao nosio aparate, za godina svog života nosio mali rolej. Vi vidiš šta je dobro. Taj rolej je bio bolje nego moj od... Imam jedan rolej koji sam kupio sedamdeset nekog i danas se vrijedi oko sedampet tisuća eura. Gospodin Kragić, koju bi izložbu izdvojili u svom životu? Pa mogu komodno reći, ona mi je prva bila najbolja, iako su mi sve napravljene tip top, to je zapis u kamenu Hvara. Gdje smo ja i Svarčić tu dušu pustili, uvjeravali za opremu hotela, pa poslije išla izložba koja je najviše prošla. Najviše izlaganje imala samostalnih. A onda imam još izložbe u ovih e, Dalmaciju, Povišću, Petru, na ima masline, ima pošipa, kako radi finarima. Nešto svinarine. u Čile Na poziv sam dobio Čile, tako sam mailom poslao slike, napravili su izložbu u Hrvatskom domu u Čileu i konzul našu u Australiji, u Melbourneu, je tražio da napravim izložbu. Poslao sam 70 slika koje su izložene prvo u Sidneju, sad su u Melbourneu više ne znam, ne mogu ni pratiti više, bez mene doli ali je bio veliki uspjeh, znam da su se ljudi javljali, da su me recimo 5-6 menji došli na rivu, pijem kavu i na rivu i dođu i bio sam na vašoj izložiti u Chile, u Sidniju ili u Melbourneu. Ljudi se javljaju i mogu li ovu sliku, mogu li možete, sve sam na I oduševljeni su s tim motivima jer to je ipak, e, ja planiram sljedeću izložbu da im bude otoko očula za Australiju. Jer tamo ima najveće kočula, a kočula, kočula je fotogenična. Što od tog čini fotogeničnim? Pa taj mediteranski štih, ajmo ću vam početi tako. Mediteranski štih je najvažniji tu. Da je u ti, vi iz, kad po, iz pogleda vidite osjećaj tog mediterana, poželjnost kupanja, poželjnost trkanja, poželjnost sjedenja uz more. Recimo ja sam jučer objavio na fejsu jedan, jedan kadar, video kadar, gdje sam snimio najbistrije more na Jadranu, najmore, to je uvala Milna na, na Visu. Kad sam imao doli bijeli obluci, bijelo ono more, prozirno, ja sam jutro sve, to je Malajkova more. Ljudi se ono zapanje da može biti tako... Vama se u stvari sviđa baviti turističkom fotografijom? Turisti, meni se... E, moje život je Dalmacija, snimanje Dalmacije. Ječe sam čuo, čuo nešto gori... E, najmanje radi on, oni koji radi ono što voli. Jer mi, baš to je kod mene. Meni žena kaže, ti si najsredni čovjek na svijetu, ti radiš. Ona je pomoću mene, pomoću mojih fotografija je ciru Dalmaciju gdje nije nikad niko bija iz aviona se doli. Trebali ste je voditi koji pusa su? A, malo teško je to koga voditi. Ja nemam vrimena, trčem, letim vamo, tamo. Čekaj, di si, se izgubio, se ovo to nije. To je ono kao čuvanje djece. Jesu li fotografi, naravno što su jesu li samotnjaci? Pa mora biti samotanac. Vi bi ne možete sada ići, popeji se neko brdo, pogledajte ti ste Ipe Božić, popen se na Evers. Pa ne može se ovom vodi neke koji ne znaju tu. I još ima, kad ja idem, ja vrućina, svi se ljudi kupaju, ja na 50 stupnjeva vas idem u auto, idem. Jednom sam došao, idem na aerodrom, na u 12 sati, da u Hvaru. A avi, aerodrom mi je ispred kuće na hvari to je jedna prednost naručim avion i ja autom vozim kad vidim su se jedan trče dojem blizu moj prezimenjak ode iz varoša trče cilim pa šta ti je kupu trče aj se kupa ja već moram ići uzletiti ići <laughs> mislim to je one imate čudni da <laughs> i kroz fotografije se upozna puno ljudi svako misto svako selo svuda me neko zna neko svaki dan imam poziva to ono kako je s moj živio je, yeah. gospodine Krajić, hvala vam najljepše na razgovoru. Hvala vam. vam. Drag, gledate, bio je ovo otvoreni studio na mreži TV. Ukoliko ste nešto propustili, a ja rado bi nas ponovno pogledali, možete to napraviti na našoj internetskoj adresi www.mreža.tv, Facebooku, Twitteru ili nam pišite na e-mail naše redakcije. Ostanite dalje uz program Mreže TV.